požaru, kažete nam posljednje informacije? Dana 22.10.2021. godine lice A u 21 čas u policijskoj stanici Modriča podnijelo je prijavu da je u kući svoje bake pronašao izgubljenu baku, po kojoj prijavi je policijski službenici policijske stanice Modriča odmah postupili, izašli na lice mjesta, utvrdili da su navodi prijave tačni, o tome obavijestili odmah službu hitne pomoći Doma zdravlja Modriča, čiji medicinski radnici su izašli na lice mjesta i tom prilikom nažalost su mogli da konstatuju samo smrt. Odmah nakon toga obaviješten je dežurni tužilac Okružnog javnog tužilaštva Doboj, koji je zajedno sa policijskim službenicima sektora kriminalističke policije izašao na lice mjesta i izvršen uviđaj na licu mjesta. Tokom večeri više lica je pozvano u policijsku stanicu sa kojima je obavljen razgovor u cilju prikupljanja obavještenja o izvršenom krivičnom djelu. Dežurni tužilac je kvalifikovao događaj kao krivično djelo ubistva izvršeno na štetu MP 54. godište. Tokom noći su 3 lica lišena slobode od strane policijskih stanica, od strane policijskih službenika PS Modriča. Tokom jutra su izvršeni pretresi na više lokacija u Modriču u cilju prikupljanja tragova i dokaza koji će poslužiti u krivičnom postupku. Nastavlja se dalji rad u nadležnosti Okružnog javnog tužilaštva Doboj na dokumentovanju ovog krivičnog djela. Više ne možemo govoriti. Je li osumnjičeni uhapšen? Ili je uhapšeno više njih? Kao što sam rekao, 3 lica su u toku noći lišena slobode, nad kojima traje kriminalistička obrada i nakon kriminalističke obrade lica će biti predata na nadležnost Okružnog javnog tužilaštva Doboj. Ima li veze osoba koja je prijavila slučaj? To za sad u cilju istrage ne možemo govoriti. A što znamo još od detalja? Rekli ste, radi se o starijoj ženskoj osobi. Znači, starija ženska osoba, rođena 54. godine. Uočeni su tragovi uboda nožem, više uboda nožem na tijelu. Nad tijelom će biti izvršena obdukcija i obdukcijom će dati svoj nalaz. Šta je motiv? Da li ti osumnjičeni, da li su porodica, komšije, na što sumnjate? Za sada ne možemo u cilju istrage govoriti o nekakvom motivu. Istraga dalje traje. O svim utvrđenim činjenicama obavijest će nas blagovremeno. Hvala.